Bubnjari Kio Kitoktijako zvučno su i bučno najavili otvorenje 48. varaždinskih baroknih večeri svojim nastupom na glavnom varaždinskom trgu, poželjevši dobrodošlicu svima koji do 3. listopada će uživati u baroknoj glazbi i 48. izdanju baroknog festivala. Svečani koncert otvorenja održan je u Varaždinskoj katedrali, na kojem je brojna publika uživala u glazbenoj suradnji hrvatskih i japanskih glazbenika, koji su pod umjetničkim vodstvom jednog od najpoznatijih japanskih glazbenih umjetnika Hidemija Suzukija izveli Telemanova i Vivaldijeva djela. Iako sam živio dosta vremena u Europi, nikad nisam bio u Hrvatskoj, pa ovo važan posjet za sve nas. Moj orkestar posvećen je baroknoj glazbi i u Varaždin je stiglo nekoliko glazbenika iz orkestra, pa nam je čast da surađujemo s hrvatskim baroknim ansamblom i upoznajemo nove kolege. Izabrali smo za otvorenje Telemanovu Tafel muziki Vivaldijevu Gloriju u D-duru s predivnim arijama i moram reći da smo uživali u pripremi koncerta i sa zborom Chorus Angelicus. Bio je to prvi u nizu koncerata koji će donijeti suradnju između japanskih i hrvatskih glazbenika i obilježiti ovogodišnje partnerstvo varaždinskih baroknih večeri s dalekim Japanom, ali i donijeti čitav niz zanimljivih popratnih programa. Mislim stvarno da ovih dana moramo biti ponosni jer, kao što su rekli i japanski predstavnici, da je ovo najveći događaj kulturne suradnje dviju država općenito ne samo ove godine, nego unutar 5 godina. Znači, moramo biti ponosni jer se događa u godini kad imamo 25 godina diplomatskih odnosa sa Japanom. I ja sam rekao više puta, ovo će vjerojatno biti najspektakularniji festival u povijesti koji već traje 48 godina, jer Japan je nešto novo, donio nešto novo, udahnuo nešto novo i jako sam sretan danas da vidim naše japanske kolege ovako ovdje, to je stvarno predobro. Na partnerstvo Japana i varaždinskih baroknih večeri osvrnuli su se i govornici na svečanom koncertu. Varaždinski gradonačelnik Ivan Čehok istaknuo je kako su Varaždinci ove godine otvorili svoja vrata grada, palača, crkvi, katedrala, prijateljskom narodu i dalekom Japanu, kako bi svi zainteresirani imali neprocjenjivu povlasticu, shvatiti da umjetnosti, posebice glazbi, ne postoje ni prostorno ni geografski daleko. Varaždinski župan Radimir Čačić podsjetio je kako se u Varaždinu slavi Dan oslobođenja grada i kako je privilegij čuti je neke od najvećih umjetnika Japana ovdje u našem prostoru. Ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek, inače redovito posjetiteljica baroknog festivala, zahvalila Japanu na partnerstvu, istaknuši kako je ovo iznimna prilika da se otvori suradnja s jednom Hrvatskoj dalekom državom. Redovito sam dolazila kad god sam mogla. To je važan nacionalni festival, ali ja bih rekla jedan od festivala koji je možda u posljednjim godinama i najviše promijenio svoje lice, svoj opseg. Iznimno se otvorio kroz ovaj koncept zemlje partnera, zapravo stavlja se svake godine fokus na jednu državu što omogućuje ne samo upoznati umjetnike iz tih zemalja, nego i svim onim hrvatskim umjetnicima koji se bave baroknom glazbom, to im omogućuje da zapravo uspostave neke nove kontakte, a onda se kasnije oni zajednički prezentiraju na europskim i svjetskim pozornicama. U svakom slučaju barokna glazba vezana je uz arhitekturu grada Varaždina.
Dobro je i to da se festival proširio i na okolne gradove, što je na tragu jednog od prioriteta kulturne politike, a to je privlačenje nove publike. I evo, mislim da u prvom redu oni koji vode festival, ali i Varaždinci mogu biti ponosni, a sigurna sam da nas čeka još jedno izdanje u kojem će uživati brojna publika. Da Varaždinske barokne večeri uživaju velik ugled u svijetu, potvrdila je i savjetnica predsjednice države za društvene djelatnosti i mlade, Renata Margetić-Urlić, pozdravivši okupljene posebice predstavnike diplomatskog zbora koji iz godine u godinu dolaze na otvorenje Varaždinskih baroknih večeri, potvrđujući time kako ostaju trajno vezani za festival i podupiru ga kao simbol Hrvatske. Veleposlanik Japana u Republici Hrvatskoj, Kenji Takaguchi, podsjetio kako se ove godine obilježava 25. obljetnica diplomatskih odnosa između Japana i Hrvatske. Ove se godine obilježava 25. obljetnica diplomatskih odnosa između Hrvatske i Japana. Ja sam uvjeren da će ovaj festival produbiti odnose između dviju država i očekujem predivan barokni festival. Među brojnim uzvanicima u Varaždinskoj katedrali bili su i potpredsjednik vlade Predrag Štromar te ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak. Hrvatski barokni ansambl s koncertnom majstoricom Laurom Vađon, solisti orkestra Libera Klasika, članovi vokalnog ansambla La Fonteverde, varaždinski pjevači zbora Chorus Angelicus sa svojim zborovođom Anđelkom Igrecom oduševili su brojnu publiku u katedrali. Nakon koncerta u katedrali uslijedio je vanjski dio otvorenja i spektakl na otvorenom kod Starog grada, gdje su glazbenici pod vodstvom Antuna Stašića spojili rok i barok, počastivši publiku jedinstvenom prilikom da čuju kako slavna Vivaldijeva djela zvuče u kombinaciji klasičnih gudača i rokera. Prvi je dan 48. Varaždinskih baroknih večeri zaključen vatrometom i prvim after VBV rock barok partijem. 48. Varaždinske barokne večeri, osim koncerata u Varaždinu, donose koncerte u 4 hrvatske županije, prati ih bogat popratni program, a završit će dodjelom festivalskih nagrada 3. listopada.